Tijekom 2020. godine Hrvatski restauratorski zavod, odnosno Odjel za kopljenu arheologiju iz Jušića, proveo je arheološka istraživanja na južnom platou uz crku Svete Eufemije u Rovinju. Arheološka istraživanja provedena su u sklopu radova uređenja ovog dijela povijesne jezgre grada Rovinja, a nužnost njihove provedbe jasna je zbog toga jer se cijelo područje, dakle povijesne jezgre smatra arheološkom zonom zbog dugog kontinuiteta, ali i zbog toga što se radi zapravo o najdominantnijoj koti u samom gradu. Istraživanja su provedena zbog toga što se naravno s njima željelo spriječiti eventualno neželjeno uništavanje i devastacija vrijednih arheoloških nalaza nama je sa arheološkog aspekta ova zona dakle, posebno zanimljiva upravo zbog svog položaja te dominantne kode jer se je moglo pretpostaviti da je kroz cijelo vrijeme funkcioniranja grada zapravo da su se ovdje nalazili nekakvi važni sadržaji nekakve javne funkcije a isto tako dakle, moglo se očekivati da ćemo ovdje u arheološkom smislu dobiti nekakav presjek kroz povijest grada rovinja Arheološka istraživanja su većim dijelom ispunila ta naša očekivanja jer zapravo temeljem rezultata ovih istraživanja po prvi puta možemo govoriti o kontinuitetu ili diskontinuitetu naseljavanja područja grada Rovinja, ali i o karakteru određene mikrolokacije u gradu. S druge strane ta pozicija ta dominantna pozicija uvjetovala je i e, konstantne zapravo izgradnje e, dogradnje rušenja starijih objekata mijenjanja izgleda ove, e, ove, ove zone starog rada tako da su zapravo zbog toga djelomično i ti stari arheološki nalazi kontinuirani bil, kontinuirano bili uništavani i zapravo mi smo tijekom izraživanja tek pronašli fragmente dakle, nekakvih materijalnih ostataka iz prapovjesnih i povijesnih razdoblja. Što se tiče dakle, nekakvih konkretnih povijesnih podataka o vremenu kada je grad Rovinj osnovan, od kada zapravo traje život na ovoj poziciji, najranije nekakve informacije datiraju iz 7. stoljeća kada u dijelu kozmografija Anonima Ravenjanina se spominje dakle, Kastrum Rubini sporadični arheološki nalazi koji su prije pronalaženi u rominskoj povijesnoj jezgri sugerirali su međutim da se život ovdje odvijao i ranije i to u prapovijesnom razdoblju prije svega govorimo o nalazima koji su pronađeni na Mateotijovom trgu kada je pronađena jedna žarna nekropola koja se zahvaljujući dakle svom karakteru može povezati sa periodom željeznog doba ranog srednje kasnog željeznog doba dakle perioda kada su područje istarskog poluotoka kada je bilo nastanjeno od strane e, naroda Histra, koji je dakle upravo takve pogrebne običaje imao, dakle sa e, grobljima, sa spaljenim pokojnicima. E, nisu stoga dakle nekakvo posebno iznenađenje bili i e, nalazi koji su dakle potvrdili postojanje e, prapovijesnog naselja e, i na ovom položaju. Dakle, ovdje govorimo o naselju jer e, osim brojnih pokretnih arheoloških nalaza pronađeni su i ostaci jednog masivnog suhozida koji je zapravo opasivao ovaj najviši dio rovinskog brežuljka i koji zapravo se može interpretirati kao bedem prapovijesnog gradinskog naselja. S obzirom na malu površinu koji je zatvarao, možemo pretpostaviti da je riječ o nekakvom unutarnjem bedemu naselja, dakle naselja koje je bilo branjeno sa više pojaseva bedema, što nije neobično za naselja iz tog razdoblja. I zapravo taj unutarnji bedem štitio je tu nekakvu središte naselja, nekakvu akropolsku zonu. Osim toga, dakle, pronađeni su i brojni pokretni arheološki nalazi, uglavnom ulomci različitih keramičkih posuda sa karakterističnim ukrasima, karakterističnih oblika, temeljem kojih zapravo možemo i datirati samo naselje, ali i ono što je zanimljivo, brojni ulomci takozvani kućnog lijepa, dakle, gline kojom su se oblagali zidovi prapovijesnih kuća, što dakle govori ujedno i o karakteru ovog dijela arheološke zone Rovinja. Dakle, ovdje na Brežuljku imamo naselje dok se u podnožju nalazila nekropola. Ono što je zanimljivo je da se temeljem tih pokretnih arheoloških nalaza ovo naselje može datirati i nešto ranije od same nekropole. Dakle, govorimo o kasnom brončanom dobu, periodu od negdje recimo 1300. do 1000. godine prije Krista temeljem rezultata arheoloških istraživanja možemo zaključiti da je nakon tog perioda u kojemu funkcionira dakle, prapovijesno gradinsko naselje na ovom mjestu uslijedio je jedan dugi period napuštenosti ovog područja što i nije neobično jer u vrijeme kada istarski poluotok pripada Rimskom imperiju, naselja koja bi se gradila na ovakvim pozicijama nisu običajena, ima ih, ali su vrlo rijetka i zapravo se polako život seli ili unizine sa tih brežuljaka na kojima se nalazila prapojesna naselja ili u ovim obalnim zonama, dakle polako se život seli prema uvalama u kojima se grade naselja, odnosno rimske rustične vile, gospodarski objekti koji kasnije prerastaju u ruralna naselja. Krajem tog perioda antičkog negdje oko petog stoljeća rimsko carstvo je bilo pod snažnim pritiskom dakle brojni barbarski narodi prodiru preko granica carstva osjeća se nesigurnost oni osvajaju određene dijelove tog teritorija carstva i počinju se dakle, lokalno stanovništvo se počinje povlačiti ponovno na te lako branjive položaje gradinskih naselja a čak i na područjima koje nisu bila direktno ugrožena takvim osvajanjima kao što je Istarski poluotok, dogodilo se to da su ljudi naprosto iz tog nekakvog refleksa preživljavanja počeli ponovno zauzimati te stare položaje, pa se tako dogodilo i u Rovinju, dakle lokalno okolno stanovništvo se počelo naseljavati na ovoj poziciji koja se mogla lako braniti i zapravo tad od negdje od petog stoljeća možemo govoriti o početku života, ponovnom početku života o osnivanju grada koji se praktički kontinuirano razvija sve do današnjeg vremena. O životu u tom periodu svjedoče dakle, brojni pokretni arheološki nalazi, keramički nalazi, posuda, amfora koje svjedoče o tome da je zapravo još uvijek bila živa trgovina Mediteranom, pa tako znamo i s toga možemo zaključiti da su rovinci u to vrijeme trgovali sa udaljenim područjima Sjeverne Afrike ili Bliskog istoka, tamo su uvoženi dakle, različiti agrarni proizvodi ali nikakvi dakle, materijalni, konkretni ostaci nisu ovdje pronađeni dakle, vezano uz nekakve obrambene strukture ili nastambe po nekakvim paralelama koje možemo povući sa drugim područjima, jer i drugdje se grade takve, takva naselja, možemo zaključiti dakle, da je bila riječ o nekom manjem, opsegom manjem naselju, branjenom bedemima sa stambenim objektima unutra i naravno sa sakralnim objektom koji je bio, dakle crkvom koja je bila gotovo neizbježan element takvih naselja. Možemo pretpostaviti da je zapravo, kako je to često, postoji jedan kontinuitet, dakle, korištenja nekog svetog prostora, možemo pretpostaviti da je ta crkva da se nalazila upravo na poziciji gdje i danas se nalazi župna crkva. I naredno razdoblje ranog srednjeg vijeka ne donosi nikakve značajnije promjene u, u smislu pronalaska postojanja nekakvih materijalnih ostataka građevina koje su vjerojatno funkcionirale u tom periodu ovdje, no i dalje su brojni pokretni arheološki nalazi, a o tome da je grad Rovinj u to vrijeme bio već prosperitetna zajednica, svjedoče nam povijesni izvori koji od 9. stoljeća, dakle, spominju rovinj i u kontekstu plaćanja poreza, recimo, na Rižanskom placitu, ali i u, recimo, nekakvim barbarskim, saracenskim napadima, provalama, što sve svjedoči zapravo o razvoju grada u to vrijeme. Situacija što se tiče arheoloških nalaza mijenja se sa razdobljem razvijenog srednjeg vijeka, jer od tada zapravo imamo vrlo zanimljive i brojne nepokretne arheološke nalaze, dakle ostatke struktura koji se mogu datirati u 11. 12. stoljeće. Jedan od najzanimljivijih, svakako je pronalazak crkve Svetog Mihovila Arhanđela koja se nalazi i za nas govorimo o, o arheološkom kontekstu, o arheološkom nalazu. Međutim, zanimljivo je da se zapravo radi o ostacima crkve koje praktički nedostaje tek krov. Mi imamo gotovo u cijelosti sačuvanu crkvu koja se nalazi ispod postojećih hodnih ploha. Tako da ovdje se mogu vidjeti ostaci zidova te crkve ona je, nije, dakle, svi njezini zidovi nisu sačuvani izvorno, jer ovaj južni i zapadni zid su sačuvani u nižim zonama, onaj sjeverni i istočni su u punoj visini sačuvani, ali zapravo kad se uđe u interijer te crkve, može se vidjeti zapravo kako je ona nekada izgledala. E, ona je ostala tako sačuvana jer poznato je da kad se gradila postojeća župna crkva, morale su se srušiti četiri postojeće starije srednjovjekovne crkve, stara župna crkva, crkva Svetog Roka i Svete Ursule koje su se nalazile ispred župne crkve i ova crkva Svetog Mihovila Arhanđela. Ona, međutim, evidentno nije bila srušena nego tek ugrađena dakle u ovaj plato koji je izgrađen u 18. stoljeću i pretvorena zapravo u grobnicu, u kosturnicu bratovštine e, rovinskih kamenoklesara, bratovštine Svetog Mihovila Arhanđela koji su i prije brinuli o toj crkvi. Osim toga, u to vrijeme se oko župne crkve počinje formirati i gradsko groblje zanimljivo po e, konstrukcijama grobova koji su tada formirani, jer naime kako je crkva izgrađena na stjenovitom terenu, tako su i grobovi zapravo uklesani u matičnoj stijeni, dakle nisu se mogli kopati grobne rake, nego su se klesali ti grobovi. Kako se kasnije ovdje puno gradilo, mi zapravo nemamo intaktne ostatke tih pokojnika na tim mjestima, ali e, uglavnom su to razbacani, dakle nekakvi ostaloški ostaci koji su pronađeni po arheološkom lokalitetu. Grobnih priloga iz tog perioda nemamo jer u to je vrijeme bilo uobičajeno da se pokojnici dakle sahranjuju bez ikakvih grobnih priloga. Oni su se ili umatali u plahte ili oblačili u nekakve pogrebne košulje i zapravo ti organski materijali su brzo trunuli tako da nemamo nikakvih e, ostataka iz tog perioda. Situacija se e, značajnije promijenila sa krajem srednjeg vijeka, sa početkom novog vijeka, jer tad se mijenjaju i ti pogrebni običaji. i tad se zapravo ustalilo da se pokojnici sahranjuju nekakvoj odjeći svakodnevno i čak oni bogatiji u svečanoj nekakvoj odjeći, pa se pronalaze brojni ostaci, dakle, metalnih dijelova, uglavnom tih odjevnih predmeta, ali i brojni devocionalni predmeti, dakle, nabožni predmeti poput ostataka krunica, svetačkih medaljica ili raspela koji su se, dakle, stavljali na te krunice. Iz tog perioda također datira jedan vrlo zanimljiv i vrijedan nalaz. Naime, riječ je o grobnici, kasno renesansnoj grobnici, koja je izgrađena malo istočnije od crkve Svetog Mihovila, dakle u ovoj ravnini. Dakle, zanimljiva je po svojoj arhitekturi, jer je riječ o građevini koja je visinom otprilike dosezala visinu same crkve, dakle Svetog Mihovila Arhanđela, koja je imala jedan plato gore povišeni, dakle na vrhu, koji je bio građen zidom koje su okruživali dakle, i stupići i vjerojatno imala i krovnu konstrukciju, dok je eh, hodna ploha bila obložena sa mramornim pločama crvene i bijele boje. Zahvaljujući pronalasku nadgrubne ploče, koja je intaktna, ostala sačuvana na svojoj poziciji, znamo i tko ju je dao sagraditi. Naime, riječ je o dotičnom Ivanu Krstitelju Bazilisku koji je, kako se to sazna iz natpisa na toj nadgrovnoj ploči, u Rovin došao iz Lodija 1554. Tu se naselio, bavio se trgovinom aromama i mirisima jer naziva se Aromatopola, a umro je 1586. godine i dakle prije toga je dao izgraditi tu velebnu građevinu koja je dominirala južnom vizurom grada Rovinja. Dakle, nalazila se ta crkva Svetog Mihovila, grobnica Ivana Baziliska i u pozadini župna crkva. Ta Ivan Bazilijski je i na druge načine utjecao na urbanizam grada u to vrijeme, jer jedna od najljepših renesansnih palača koja je sačuvana na starom trgu pripadala je upravo njemu. On je bio naručitelj gradnje, a to saznajemo iz nadpisa koji se nalazi na, na samoj palači. Nedugo nakon toga u 18. stoljeću 30. godina je dovršena gradnja Župne crkve, dakle značajno je promijenjena cijela ova zona. Tada se gradi postojeći plato, povezuje se zidom Crkva Svetog Mihovila sa grobnicom. Taj zid se nastavlja i dalje prema zapadu, dakle gradi se i taj zapadni plato. I zapravo po prilici stvara se ovakva situacija kako mi i danas prepoznajemo, a ova hodna ploha po kojoj se danas kreće, zapravo se nalazi iznad brojnih grobnica, neke su male, dakle od jednog dva kvadratna metra, a neke su i do nekoliko desetaka kvadratnih metara, visine i do pet metara nadsvođene sa bačvostim svodojima na kojima se nalazi današnji plato po kojemu mi komuniciramo.